Dragi svi koji gledate moje videe, evo ja sa jednim zakašnjenjem uzimam u ruke knjigu koju sam dobila na dar od drage osobe koja je dolazila na naše druženje Petkom u pet. I mi smo inače u mojoj udruzi, u našoj udruzi Petkom u pet, jednom mjesečno imali književni petak, pa su ljudi pisali svoje pjesme, čitali smo ih i ja sam se onako šalila pomalo, a pomalo i poticala. Govorila sam im, vi ste treće društvo književnika Republike Hrvatske. Evo, poslije nekog vremena više udruga, nažalost, ne radi. Nakon 26 godina intenzivnog rada i nakon čekanja šta će biti poslije korone, prošle godine smo je zatvorili, ali eto, u međuvremenu je došla ova lijepa knjiga koju je napisala Vjekoslava Jurić i ima na zadnjoj stranici zbilja jako lijepu recenziju. Evo, sad ćete vidjeti prvu stranicu. Naslov je jako zgodan. Vjekoslava Jurić, Gorka naranča. Mislim da je uvijek se dobro vratiti poeziji ili primiti u ruke jednu pjesničku zbirku pa suosjećati s onim što je osjetila i ova pjesnikinja. Evo, ovo je moja preporuka i ovo je moja zahvala i moja isprika što sam tako dugo čekala da je primim u ruke i da je prolistam i da zapravo kažem, joj kako mi je drago da sam dobila ovu lijepu knjižicu i da je mogu opisati, da je mogu pročitati onako kako ovdje kaže, opisano je 1000 puta u romanima, da, ali onako kako pjesnik opiše ukratko, u stihu, to ima posebnu težinu. Lijepo vas sve pozdravljam i ako vam se sviđa ovo što ja radim, kliknite subscribe. Ne plaća se ništa, ili ako imate na hrvatskom, kliknite pretplati se. Ništa se ne plaća, a mene veseli.